Nana Fata Orlović zajedno sa kćerkama i sinom privodi kraju pripreme za odlazak na hadž i ispunjavanje pete vjerske dužnosti muslimana. Zdravlje je, kako kaže, služi, a poslije loma ruke vratila se od kćerke Hurije Karić iz Srebrenika u svoje Konjević polje. Najljepše je, veli ona, u svojoj kući, a dovoljno joj je da sama može doći do vode i da se može presvući. Hvala Bogu, sve sam završila i sve prošlo kako treba. Nek prođe i ovo da ja malo dahnim. Jer i vi ste se umorili u zome, a i ja sam. Ali eto, sve smo prebrodili još ovo da preturimo i sve ako Bog da dobro. Iza nje su godine herojske borbe za svoju imovinu. Rođena je 1943. godine u neposrednoj blizini kuće gdje se i udala za Šaćira Orlovića. Rodila je 7 djece, 4 kćeri i 3 sina, ima 12 unučadi i 3 praunučeta. Loza Orlovića nakon genocida razgranala se čak i do dalekih Sjedinjenih Američkih Država, gdje su sva Fatina djeca, izuzev kćerke Hurije. Zbog toga joj odlazak na hadž mnogo znači. Znači mi... Zato što sam ustvarila sve po Božjoj pravdi i po Božjemu sve, i ovo je i Božje i moje, ovo je završetak, znaš da ovo završilo sve. I ako Bog da svoj narod pocalamnijem gdje god. U svojoj borbi uvijek se, kako je kazala, oslanjala na dragog Allaha i uzdala se samo u njegovu pomoć i to što ide na hadž, Allahovo je djelo, a ona na hodočašće ide zbog svog srca i naroda. Ja ne idem da se zovem hadžinica. Ja idem za svoje srce, da svoj narod oslobodim. Hadžinica mora biti kogod hoće. Al... Zvao mene ko ne zvao šta je, ko ne, mene su slali odmah, sam rekla neću dok ovo ne završim. I sad idem slatko, završila sam svoju obavezu što me Allah zadužio. I sad nek zove me kako ko hoće. Boli je što mladi odlaze iz Bosne i Hercegovine. Njena djeca su se rasula po svijetu, ali i djeca mnogih drugih roditelja. Preporučila bi nama, ovim našim, ovim političarima, nek pusti malo djecu, ove što su završili fakultete, da nam ne idu djeca školovana u tuđu zemlju. Nikada nije krila ljubav prema državi Bosni i Hercegovini, proputovala je cijeli svijet iako, kaže, nije završila školu. Vidjela je svojim očima što mnogi obrazovani ljudi nisu vidjeli, ali opet se najradije vraćala u svoju Bosnu i Konjević polje. A države ne ima ko Bosni. U nas je sve. Prvo narod, drugo šume, zemlja, voda, ali izazvrši nam i zajnici. U nedjelju će u Konjević polju biti organizovan ispraćaj Nane Fate Orlović na hadž. Njena vrata su za sve dobronamjerne ljude uvijek otvorena. Njena pravna borba za uklanjanje pravoslavne crkve, koja je izgrađena u njenom dvorištu tokom rata i agresije na Bosnu i Hercegovinu, trajala je 2 decenije, a završena je u ljeto 2021. godine. Fata Orlović je tokom rata u Bosni i Hercegovini izgubila supruga, kao i veliki broj članova svoje porodice.